We're waiting for a ghost. A ghost? A ghost. What are you talking about? We're waiting for a ghost. He's coming to visit us. Pet elementa. Su pet stanja materije. Najgušće je čvrsto stanje koje se naziva i zemlja. Drugo stanje je tečno, voda. Treće je vatra, četvrti je vazduh. Peto stanje se uglavnom ne smatra elementom na zapadu, jer se čini da je nematerijalno. Međutim, to je najsuptilniji oblik materije i naziva se eter prostora ili akaša. Akaša se ponekad prevodi i kao prostor, ali to je sve prožimajući sadržaj prostora, vječno postojanje. Akaša je porijeklo ostala četiri elementa. Njihova primordijalna suština naziva se i peta esencija, latinski quinta essentia. Tajna doktrina naziva je quinta essentio, svemoguće energije kojoj se prepisuju sve manifestacije energije u materijalnom, psihičkom i duhovnom svijetu. Akaša se također opisuje kao nebo, izvor svih kraljevstva u prirodi i sinteza iz koje nastaju pojedinačne jedinice postojanja. Kvalitet akaše je zvuk. Zvuk je manifestacija ostala četiri elementa koji su potencijalno latentni u njemu. Zvuk spušta forme u gušće ravni materije. Deve vibracije zvane rudre osnažuju tišinu da se manifestuje kao zvuk. One uzrokuju talase koji se manifestuju kao poremećaj u akaši. U nama princip rudre postoji u grlu i stvara govor. Njegove vibracije uklanjaju blokade. Kroz odgovarajući jezik možemo druge blagosloviti i uzdići se u svjetove svjetlosti, ali kroz jezik također možemo povrijediti i stvoriti zabunu. Govor je izraz zvuka i percipitacija iz akaše. Za nas je zvuk poremećaj tišine. Međutim, tu je i subjektivni zvuk glasa tišine. Dolazi kroz tišinu kao kapiju i neprestajno se manifestuje kroz akašu kao subjektivni zvuk. Ovaj zvuk pripada višim nivoima i dolazi iz centra glave, ajna ili ađna centra i srčanog centra. Naš centar za grlo je kapija akaše. Radeći sa zvukom, uzdižemo se iznad grlenog centra od zemaljskog ka eteričnom biću. U akaši, kao pulsirajuće biće, mi smo neograničeni u mislima, poput slobodne ptice na visokom nebu. Ovo stanje se također opisuje kao okean mlijeka, okeansko svjetlo u kojem smo iznad tjelesne svijesti i izvan zemaljskih oblika. Na zapadu gotovo da nema
koncepcije moći skrivenih u akaškim vibracijama, zvuku mantričkih riječi. Zvukovi mogu unijeti red u život i uzrokovati iscjeljenje. Izgovoreni pravim redom uspostavljaju vezu sa kosmičkim silama. Vedsko recitovanje, pjevanje mantri, aum, pomažu u pročišćenju mentalnog nivoa. Akaša vibrira. Svaka osoba ima svoju zvučnu notu kroz koju se mogu odrediti njeni kvaliteti. Naš identitet je sačuvan zbog izvornog omotača duše koji se zove Akaša Sarira. U ovome najbližem omotu nalaze se svi zapisi duše, svake misli, riječi i djela. U ovoj ljusci sačuvana je memorija. Kada umremo, možemo ostaviti sve ostale pokrivače, ali ovo najsvjetlije tkivo ostaje do kraja manvantare ili ciklusa stvaranja. Akaški oblik je posljednja stvar koju napuštamo da bismo postali jedno sa apsolutom. Njegova supstanca je prisutna u najdelikatnijim ćelijama mozga, poput niti u sijalici. Odgovarajući centar je lotus sa 1000 latica sahasrare. Prvo stvaranje je bilo transparentno, oblici tijela bili su poput sjenke, upijajući eter. Bili su gusti u materiji, u poređenju sa solarnim anđelima, ali su njihovi oblici bili veoma eterični. Imali su samo sposobnost da čuju, jer je kvalitet Akaše zvuk. Sposobnost da se čuje razlikuje se od sluha. Sluh nastaje samo kad postoji i razmišljanje, kao i ostala čula. U tim danima nije bilo smrti, jer čak i smrt dolazi nakon što je misao stigla. Smrt je iluzija, stvorena mišlju. Sve priče i asocijacije prošlih životnih ciklusa pohranjene su u nama. Svi zapisi o duši čuvaju se u zapisima Akaše. Tu je također zapisana sva mudrost. Tajna doktrina govori o lipikama, inteligenciji koja bilježi svaki postupak svakog ljudskog bića. Čak i ako smo tajnoviti prema svojim komšijama i članovima porodice, ovim bićima ništa ne ostaje skriveno, kako dobre, tako i loše misli i djela. Akaša ima dovoljno zapisa i s vremenom svako dobije svoj dio bola koji je ranije nanijeo drugima. Zato učitelj kaže duhovnom učeniku: neprestano te posmatra. Stoga treba da radimo samo ono što možemo dok nas gledamo, a ne da živimo drugi život vjerujući da nas niko neće vidjeti. Tada polako prestajemo raditi određene stvari. Inicirani
mogu čitati sa ploča univerzuma prošlost, sadašnjost i budućnost cjelokupne kreacije. Stoga velike majstore nije briga da li su njihova učenja zapisana ili ne. Oni znaju da su učenja zapisana negdje drugdje i da će doći s vremena na vrijeme kada se ukaže potreba. Isus Hrist je često crtao simbole u pijesku i koristio ih da objasni duboku mudrost. Zatim je ponovo razmazao pijesak. Njegovi učenici su htjeli to da zabilježe, ali Isus je govorio, to je već zapisano. Vratit će vam se kada budete spremni za to. Mogu pisati u zraku prstom sve što sam napisao ili rekao, ostaće zapisano. A kaša znači neograničeno prosvjetljenje kao apsolutni Bog. Kada se ovo prosvjetljenje primijeni na prošlost, možemo znati i čuti sve što je sačuvano u zapisima Akaše. Tada aktivnost cijelog svijeta shvatamo kao veliku dramu, a također i našu ulogu u ovoj misterioznoj predstavi. Na kraju se suptilniji i grublji nivoj svijesti spajaju u jedno prosvjetljenje. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!